Gospodine Hajdukoviću, kada je riječ o ministru Mariću, očekujete li da će on danas reći razloge slobodu ostavljanja da je Pa minimalno što javnost treba i mora znati su razlozi njegovog odlaska, zato što odlazi u jednom vrlo presudnom trenutku za Hrvatsku, očekujemo odluku, znači formalnu odluku da ćemo ući u eurozonu. Govorio sam i prije da mislim da se neozbiljno to shvatilo, da ćemo ući nepripremljeni. Sada sa odlaskom ministra koji je trebao zapravo biti glavni na čelu toga provođenja konverzije na euro, novom ministru će trebati vrijeme da se snađe, nama vrijeme ide, odredili smo jako kratke rokove, tako da mislim da je minimalno što trebamo znati zašto je otišao. Jer bez njegovog obrazloženja, ili barem pokušaja obrazloženja, nameću se neke druge teze zašto je otišao, odnosno da bježe sa broda koje toga. Nema 100 dana, baš zbog ovoga što vam govorim. Dakle, mi u euro ulazimo sa prvim sljedeće godine, nema doslovno ni 30 dana starta, on mora odmah krenuti i odmah znati sve. Dakle, ja se zaista bojim, do sada sam se bojao kako će taj proces izgledati, sad se bojim još više. Dobro, lijepo li vam povjerenje novih kandidata za ministra? Pa premalo o njemu znam, znači sad sa stručne strane zaista ne bih ulazio, to je možda za komentar nekome ko se bavi financijama. Ali, ono što smo imali prilike vidjeti iz medijima, vidimo da se ne radi baš o nekoj osobi koju bi nazvao moralnom vertikalom, tako da sa te strane imam neke rezerve.